Ovo je nevjerojatna stvar. Što se to danas dogodilo? Što je to eksplodiralo danas? S tim se bavimo u ovom kratkom videu. Želim vam dobrodošlicu. Ostanite, za 9 sekundi krećemo. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema. Ako vas zanimaju kriptovalute i kripto teme, ljudi vi ste na pravom mjestu i ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal. A ako niste član, možete se učlaniti jer svi Džambo članovi mogu kroz tjedan biti u našim live stream videima. Istražujemo, njuškamo, kopamo, dajemo neka svoja mišljenja, kopamo po novim projektima, svašta nešto, ali uvijek dajem samo svoje vlastito mišljenje. Tako i danas sve u ovom videu kao što je sve na ovom kanalu bilo je i biti će isključivo moje vlastito mišljenje. Danas se dogodila luda stvar. Meni je žao, ne mogu prežaliti da sam ovo prespavao. Po američkom vremenu, znači ovo se dogodilo u sred noći. Mi se sjećamo davno kad je bilo a, u sred noći, Elon Musk je napisao Baby dođ tu tu du pa je Baby dođ tada išao u nebo. Evo noća smo propustili, barem ja, možda netko od vas ovo je zakačio. Elon Musk, 8.30 ujutro po našem vremenu, znači u Americi bit će ponoć 1.00-2.00. U mnogim dijelovima Amerike. On napiše Optimus will be amazing. Ja ne pratim situaciju, možda nešto postoji, Optimus i tako dalje, nešto se događa sigurno. Ne želim se praviti pametan, pričat o nečemu što ne znam, zato jer ne znam šta se događa. Uglavnom on je napisao status, nakon toga Optimus AI 51% skok radi, evo na koji market capu gledam šta se događa, točno 8,5% kad je on to napisao. Raketa znači, htio sam pokazati bananu, banana efekt, nemam bananu, pojeo sam je. Banana efekt, eksplozija, mi imamo Optimus AI, 95% u cirkulaciji, 100 milijuna tih Opti tokena će biti napravljen na, na Ethereumu, 752. po koji market capu, 29 milijuna, znači 30 milijuna dolara market cap eksplodirao, market cap je jutros bio 20 milijuna. Nema ga nigdje skoro, na MaxC mjenjašnici, na Max C mjenjačnici sam ga našao i ja gledam sad da li ću hvatat narativ, da li mi se sad isplati, šta ću? I ja govorim, neću, preskočim, ja kažem, skočilo je već, skočilo je 50%, gledam ga na Mex i kažem, nek ide bez mene. Ne, neću, ne znam, ne znam, nisam istražio, ni šta se događa, treba brzo reagirat, treba brzo kupovat, treba odmah kupovat, da bi hvatao vlak, ne želim hvatat vlakove, kažem, da sam bio budan jutros, da sam vidio taj povijesni trenutak za ovaj projekt na taj tweet bilo bi očito odmah, odmah se moglo znati šta ide. 13,6 milijuna prikaza u nekoliko sati, svi znate kako ovaj svijet funkcionira, trpa se na narativ, trpa se na tiker, trpa se na, na, nešto što neko spomene i evo ga tako da ovaj optimus ide optimistično, ali bez, bez, mog optimizma, ja osobno svakako preskačem, ali sam htio vam pokazati kako je moguće doslovno jedan tweet, jedna reakcija, ode u nebo čovječe. Vidimo se toko dana još. Nemojte zaboraviti kad kliknete ovdje odmah vas baca na naš portal kriptoteme.io. Pogledajte tamo što ima novoga. Zapratite ostale vijesti. Ulaznice za Brnble 2024 su u prodaji. Link je ispod i mi se vidimo uskoro već u idućem videu.